Postoje mnogi gradovi ovdje na sjeveru gdje ulica nije mjesto gdje se žena može sresti. Zašto? Zato što to valjda nije moralno. Da žena obavlja nesmetano svoje poslove, da ima široki ili uži krug prijatelja, prijateljica, to je ovdje još uvijek jeres. Pogledat ćete malo kada pođete tim gradovima, vidjet ćete slike sa tih korzoa i trgova i tu ćete vidjeti jednu nevjerovatnu sliku, da imate 90% muškaraca i svega par prolaznica koje čine žene. Što u konačnom govori da je ta slika odličan uzorak na kojem možemo graditi ostatak naše priče. A ona je, nažalost, sumorna. U malo bolje razvijenim zajednicama ili ti gradskom jezgru prisustvo je velikog ekonomskog nasilja. Žene danas zarađuju, žene danas privređuju, ali ko raspolaže njihovim novcem velika je nepoznanica. Vjerujte, sa terena naši podaci su, kao što rekoh, sumorni, jer vi ćete vidjeti da postoji neko naše interno istraživanje da žene od svojih plata i nadoknada bukvalno, uslovno rečeno, kradu da 5, 10 ili 50 eura koje ne prikazuju svojim partnerima, to jest suprugu, kako bi mogle da održe elementarni privid nekakve komunikacije i društvene kohezije, zapravo da nesmetano i one funkcionišu u društvu.